Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u novu zelenu zonu. U današnjoj emisiji vam donosimo kako zaprešićku zimsku službu snijeg nije iznenadio. A više o tome saznajte u prilogu Ivane Mihaljević. Zaprešić d.o.o. obavlja poslove zimske službe na području grada Zaprešića i pripadajućih mjesnih odbora, u smislu održavanja javno-prometnih površina u zimskim uvjetima. Sukladno Zakonu o cestama, Pravilniku o održavanju i zaštiti javnih cesta, pod održavanjem cesta u zimskim uvjetima razumijevaju se radovi neophodni za održavanje prohodnosti cesta i sigurnog odvijanja prometa, za režim prometa u zimskim uvjetima koji je određen posebnim propisima. To podrazumijeva izvedbu pripremnih radova prije nastupanja zimskih uvjeta, sprječavanje sklizavosti kolnika posipanjem soli ili sipine, čišćenje snijega s nogostupa sveukupne površine 53 tisuće metara kvadratnih i prometnica od ukupno 120 km, a prema odobrenom planu čišćenja od strane poglavarstva grada Zaprešića te čišćenje parkirališta i autobusnih ugibališta. 15 ekipa dežurno je u bazi 0 do 24 sata. Po terminom ekipa podrazumijeva se teretno vozilo opremljeno sralicom i posipačem kojim upravlja vozač. U zimskoj bazi je kapacitet za 600 tona soli i 450 tona kamene sitneži. U našem gradu pale su prve pahulje snijega. Zimska sezona je počela, pa tako i terenski rad zimske službe Zaprešićko-komunalnog, koja je tehnički pripremljena i spremna. Zimska služba je spremna, prije svega napravili smo servis, preglede, servisirali, popravili posipače, ralice, što je sve trebalo, tako da je sve spremno za ovu godišnju zimsku službu. Operativni plan određuje kako postupiti u zimskim uvjetima, u skladu s vremenskom prognozom i uvjetima na cesti, za što je zaslužna 24-satna dežurna ekipa. Ima program koji je napravljen, operativni plan, kako se postupa u zimskim uvjetima. Dakle, prvo i osnovno imamo dežurnu službu koja je svakodnevno vani i prati vremensku prognozu, uvjete na cesti, te samim time i sam određuje na kojem području, da li treba izaći, da li cijelo područje. Dakle, ono što je najvažnije, prognoza i sam voditelj da odredi kad treba. Kad odluči da treba, pozivaju se te ekipe van, te se strojevi šalju na svoja radna mjesta gdje treba to ići očistiti. Ovo je složen plan i podijeljeno je po kilometrima, svako ima svoje područje, tako da je to dostatno za ovo naše područje. Tako da su naše prometnice u principu uvijek čiste, prohodne i suhe. Kako bi naš grad bio prohodan i očišćen, zimska služba posjeduje različita radna vozila i strojeve koji se koriste za održavanje cesta i pješačkih staza. Zimska služba posjeduje u 7 kamiona sa posipačem i ralicom. Imamo 5 traktora sa posipačem i ralicom. Imamo 3 kombinirke koje određene sudjeluju u čišćenju, određene sudjeluju u tovaru sipine i soli. Imamo ljude, imamo malu zimsku službu koja posjeduje freze, male posipače koji održavaju pješačke staze. Zimska služba grada Zaprešića zadužena je i za okolna mjesta. Područje Zaprešića koje se sastoji od Ivanca, Jablanovca, preko Westgate-a do Zaprešića, Šibica, Pojatno, Kupljenovo, Kupljenski Hruševec, Merenje, se zajedno ima nešto malo više od 118 km. Radne akcije čišćenja i posipavanja iziskuju nekoliko sati rada, što ovisi o stanju na cestama, ali i padalinama. To sad ovisi. Ako je u pitanju čisto posipavanje, to se može završiti za nekakvih 3 do 4 sata. Ako su i padaline u pitanju, te potrebno i ralati, to se onda dosta produžuje. To onda traje nekakvih 5, 6 do 7 sati, ovisno o padalima, intenzitetu i kad je prestalo padati snježne oborine. Da bi se prošlo cijelo, kompletno sve, potrebno je, kažem, nekakvih 5, 6 do maksimalno 7 sati. To govorimo pod uvjetom da su oborine prestale. Jer ako oborine padaju, tad onda morate ponavljati krug i to se onda ponavlja dok god to sve ne stane. Količina padalina, nadmorska visina i nagib terena utječu na postupak posipanja soli i sipine. Područje Zaprešića, to jest ovaj nizinski dio, se sipa sa solju, što se vidi tu iz priloženoga, soli imamo dovoljno i sipine. Što se tiče brdskih krajeva, tamo se miješa sol i sipina, te se posipava mješavina. Pripremljene, ali i potrošene količine soli svake godine variraju.
Ona se skladišti u zimskoj bazi komunalnog poduzeća i ovisno o unaprijed predviđenim prilikama se i naručuje. Sol se skladišti tu kod nas u zimskoj bazi. Uvijek se, ovisno o prilikama, ovisno gleda se unaprijed koliko je imamo, koliko se potroši, prema tome se ona procjenjuje da li ju treba naručiti ili ne treba. Znači sve ovisi zapravo o samim vremenskim uvjetima. To, tako se i radi zimska služba i naručuje soli se. Ovisno o samoj zimi tu gledamo koliko soli se potroši, ne može se reći neki točan podatak, zato jer sve ovisi da li ima padalina, da li je smrzavica, sve ovisi o vremenskim prilikama. Evo, prošle godine smo nešto sasvim sitno potrošili, zato jer evo, imamo zadnjih par godina da nam je svake godine zima sve blaža i blaža i jednostavno nemamo potrebe za toliko soli, ali svaka godina može biti drugačija, ova nas možda iznenadi pa ćemo puno više potrošiti. Osim cesta, pješačkih staza i nogostupa, ručno i strojno čiste se parkirna mjesta. Dakle, parkirna mjesta se čiste tokom noći, kad je najčešće čišćenje snijega. Ono što se ne može čistiti po noći, ujutro dolaze ljudi, te počnu čistiti ručno između auti, koliko je gotovo to moguće i u kojoj mjeri je to moguće. I zimske službe apeliraju na građane da ne ostavljaju svoja vozila nepropisno parkirana, osobito na pješačkim stazama, jer to onemogućuje prolazak ralica i drugih radnih vozila. Dakle, i najveći problem je u stvari da ljudi ostave parkirana auta na pješačkom stazi di ostane dio auta na cesti. U tim trenucima, obzirom da imamo i uskih ulica, u tim trenucima naša ralica ne može jednostavno ući u tu ulicu, te se ne može izvršiti čišćenje ulice, što je nama problem, jer onda ljudi sa daljnjih brojeva u toj ulici nas zovu da nismo počistili, a mi u principu fizički nismo mogli ući u tu ulicu. Stoga bi evo ovo je prilika da apeliram da ovako inak svi pratimo prognozu i gledamo da li trebamo ujutro čistiti auto svoj i tako dalje, da maknemo auto sa prometnice kako bi zimska služba mogla napraviti na kraju krajeva da svi dođemo na posao. Dakle, on isto je problem kad se neko sparkira na pješačku stazu, pa isto se ne može taj dio pješačkog dijela očistiti. Dakako, treba skrenuti pozornost i da građani naši ispred svojih ograda moraju očistiti, to jest trebaju očistiti svoj dio. Redovitim održavanjem prometnica, ali i vlastitih dvorišta i prilaza, stvara se simbioza djelatnosti gradskog komunalnog i građana, što doprinosi lakšem i sigurnijem uživanju u zimskim radostima. Molimo vozače da obrate pozornost na zimske uvjete na cesti, te čuvaju sebe i druge. Također, treba upozoriti sve pješake da pripaze na ledene, sklizave pješačke staze. Dragi gledatelji, bilo je to sve od današnje Zelene zone. Hvala što ste bili s nama, a u idućoj Zelenoj zoni pogledajte kako Geotehnički fakultet u Varaždinu mijenja svijet nabolje uz pomoć fotokatalitičkog pročišćavanja otpadnih voda.